sretna. Znate li zašto? Ne znate. Pa počelo je proljeće. Ja jako volim proljeće. Kad sve cvijeta, zamiriše, toplo je. Pa ipak sam ja proljetna vila Flora. Pa ima smisla ta moja ljubav prema proljeću, jel' tako? Da. A vi? Kako se vi osjećate u proljeće? Odlično. Odlično! Pa zašto se vi osjećate tako odlično u proljeće? Sada se sve zavrsta. Sve se zalista, aha, znači i vi kao i ja volite proljeće. A pogledajte ove prekrasne cvjetove. Zar nisu prekrasni? Baš sam krenula malo čitati. Ima u ovoj knjizi puno lijepih pjesmica. Napisala ju je Vera Zemunić. I da vidimo... Evo jedna o proljeću, želite vi čuti? Da. Ne treba, ali većina je rekla da može, pa onda ipak budemo. Može? Budeš poslušao. Proljeće trešnjin pupoljak poškaklja po nosu i žuti prašak po njemu mu prosu. Pupoljak kihne, a pčela vikne. Nazdravlje! I počne proljetno slavlje. Jel vam se svidjela ova pjesmica? Da, malo kratka. Kratke, ti si mislila da će biti dugačka. Hoćemo onda još jednu naći. Ajde, idemo naći još jednu. Nije lako buba Marcu, zum, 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 zum. Na poljetaru, zum, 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 zum. Pa prestani me kađati tim stvarima! To si ti, Florice. Oprosti, nisam te htio pogoditi. Ma tražim. Vidi koliko ovdje ima djece. I vi ste nešto izgubili. Ne. Nikada ništa niste izgubili. A šta ste izgubili? Ključ od kuće. Ključ, dobro. Još nešto? Igračke. Ma, znate što, pa nije to ništa. Joystick. A nije to ništa. Ja sam izgubio. Joj, ti uvijek nešto izgubiš. Strašno si neuredan. I poslije tebe nitko ništa ne može naći. Ali ja nisam neuredan. Evo, pogledajte kako su mi uredno poredane točkice. I frizura mi je uredna. Pa dobro, ujutro ne pospremim odmah krevet, a i vi sigurno ujutro odmah ne pospremite krevet, jel' tako? Da. Eto, vidiš da djeca pospremaju iza sebe. Nije to tako teško. Joj, ko je to ovdje ostavio? Sad sam mogla pasti. Što ti se dogodilo? Netko je ostavio hrpu čudnih stvari, a ja nisam vidjela, pa sam umalo pala. To nije tvoje? Kako me možeš optužiti da sam neuredan? Ja sam najuredniji u košnici. Uvijek pazim da se peludni prah ne prosima okolo. I znaš li ti koliko je to važno? Oprosti, bila sam ljuta. Umalo sam uništila jednu svoju lijepu cipelicu. Stala sam na ovo nešto i moramo naći tog Pampalka i naučiti ga da pospremi iza sebe. Idemo. Jesu li otišli? Jesu. Joj, kako su bili ljuti. A zašto se oni toliko ljute? Zato što sam neuredan. Pa dobro, pa priznajem. Ja sam ostavio tu hrpu čudnih stvari. A vjerujte mi, to uopće nisu čudne stvari.
Imam 10 sjemenki od suncokreta, grančicu bora, lijepe sjajne papiriće od bombona, nekoliko čepova od Coca-Cole i moju zbirku točkica. A kaj ti je to zbirka točkica? Otišla je. O, kako je lijepa ta leptirica. Jeste li vidjeli krila, pa ticala, pa tek oči. To je najljepša leptirica koju sam vidio. A već je nekud odletjela. I nešto me je pitala. Što me ono pitala? Nešto točkice. Što me je Kako pitala? je to zbirka točkica? Pa svi znaju što je zbirka točkica. Da. Jel tako? Ne. Ne znate što je zbirka točkica? Ne. Evo. Sad ću vam ja objasniti. Da vidimo. Što se sve može skupljati? Što vi skupljate? Novce. Novce, što još skupljate? Diskove. Diskove, neke sličice, ne? Da. Pa, eto, tako i ja skupljam točkice. Zbirka točkica su sve točkice koje sam našao i čuvam ih kako bih jednog dana zamijenio ove moje dosadne crne. Pa tako bi bio puno zgodniji, jel da? Da. Možda bi me tada leptirica zamijetila i porazgovarala sa mnom. Joj, pa moja zbirka točkica, pa nije ju valjda neko bacio, joj! Nije lako malom vrapcu živjeti. Kaže ja tam sedam zadan. Vidi, tu ima nešto za jelo. Sjemenke. Fuj, papir. Kako netko može ostaviti hranu i smeće zajedno? Ups. Sad sam i ja bacio papir tamo gdje ne treba. I djeca su me vidjela. Možda oni ne znaju da se papir ne baca. Pitat ću ih. Djeco, gdje bacamo papir? U smeće. U kantu za smeće. Kud onda? Na smetlište. Aha, a jel ima nekakvi, tamo nekakvi spremnici na tom smetlištu? Da. A, dobro, svi su iste boje. Ne. A gdje onda bacamo papir? I piše papir. Aha, u plavu gdje piše papir to. Upamać! Nestala je moja para! A gdje je? Upamać! Kre! Jesi ti vidio moju baru? Baru? To je nešto za jelo. Kre! Baru sam rekao! Tražim baru! Razumiješ? Baru u kojoj žive žabe. A baru? Pa nisam vidio baru. Ja samo tražim nešto za jelo. Kre! Što je tebi? Sada si me udario tim svojim nosom. A nije to nos, to je kljun. I znaš, nisi nimalo ukusan. Ne zanima me ta tvoja bara. Kad nađeš neku hranu, kukce, mrvice, sjemenke, javi. Kre! Dobro. Znam šta su kukci. Ne. Ali sjemenke? Što je to sjemenke? Našao sam ovo. To nije sjemenke. Joj, što si ti neko čudno stvorenje. Ja jedem kukce i mrvice. Pa kako bih mogao
tog spremišta, kako ste rekli da se zove? A nisam ja to izvukao. Ja sam to našao tamo. Kad sam tražio baru, bilo je u travi. Svjetlucalo je. Kažete da je to staklo. Je li to opasna stvar? Kad se razbere zrežeš se ko smotriš. Oho, dobro sam onda prošao. Mogao sam se povrijediti. Ja samo tražim svoju baru. A ja tražim nešto za jelo. A šta je sad ovo? A gdje da to bacim? Flaša. A gdje da to bacim? U kontejner. U zeleni? Ne, u prozirni. U žuti, aha. Kre, sjetio sam se. Ti možeš letjeti. Pa mogu. Pa što onda? I kakve to veze ima s ovim? Nema nikakve. Ali ima s mojom barom. Joj, opet ono bari. Pa da, dok letiš visoko, možeš vidjeti dolje gdje je moja bara. Pa možemo biti. Ali najprije moram tražiti hranu. Jer ovdje više nema ništa za jelo. A usput ću ovo baciti u onaj, kako ste rekli da se zove? Dobro, taj kako je to? Kontejner. Malo, taj kontent. Dobro. Idem to baciti tamo u onaj kontinent. A čekaj, ponesi i ovo. Meni je to teško. Idem ja potražiti svoju baru. I nama ništa ne ostane. A tako sam gladan. Evo djece, možda će nas oni nahraniti. Ko bi tebe hrani? Koliko će nas velik? Već bi se trebao sam brinuti za sebe. Pa ja se brinem za sebe. Samo sam to tako rekao. A što si ti? Neka kokoš? Ja jesam kokoš. Znam gdje ima hrane. Hoćeš li sa mnom? Idem brzo jesti nešto, pa. Kad sam gladan, tako često, pa. Kljucat volim zrnje svako ko da. Sad sam gladna, tako jako ko da. Nigdje nema moje zbirke točkica. Svuda sam ju tražio. A to su najljepše točkice koje postoje. Joj, pa si ti dosadan s tom svojom zbirkom točkica. I što će ti uopće te točkice? Čemu one služe? Pa kako to misliš što će mi? Pa pogledaj ove moje crne točkice. Obične su i dosadne. Ko te pita za točkice? Kako si i gotovo. Pa da. Ali sa šarenim točkicama bih bio ljepši. I svi bi me bolje vidjeli. Koji svi? Čekaj. Sad znam. Nisi li ti malo prije nekako čudno gledao leptiricu? A što pa? Ja govorim papa, a ne ti. Ti si se zaljubio u leptiricu? Koja je to ljubavna priča? Eto, sad znate. Skupljam te točkice već dugo. Znate li vi kako ih je teško naći? Moram obilaziti mjesta gdje se bacaju okrugli šareni papirići ili krpice, naći ih, obrisati, osušiti, složiti u zbirku i kad ih nađem dovoljno Onda ideš krojaču ježu da ti ih sašije preko crnih. Ili što? Pa ti ne znaš! Ješ se odselio!
Ja bih bila tužna da izgubim samo jednu svoju cipelicu. Baš mi je žao Bubamarca. Znaš što? Idemo i mi potražiti tu zbirku. Idemo. Nema. Nema. Pazite malo! Skoro ste me trusili. Sjetio sam se. Zamolit ćemo Floru za pomoć. Pa da, ona je bila i poznaje svaki kutak. Možda ona vidjela tu zbirku. Pa da, ali gdje je ona sad? Je li nju netko vidio? Možda djeca znaju gdje je. Čitala je mi priču i otišla nekamo. Znate li, djeco, gdje je Flora? A onda ćemo ju morati potražiti. Flora! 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 Što se dogodilo? Požar? Poplava? Netko je pobrao sve cvijeće. Ma ne, Bubamarac je izgubio svoju zbirku točkica i sada mi... Oj, već sam pomislila na najgore. A kad ono izgubljena je neka zbirka. Točkica! Našli ste ju! Našli ste moju zbirku! Točkica! Nismo, ali možda Flora zna. Pa ne znam, nisam vidjela nikakve točkice. Ovdje je samo nekako smeće koje su neki porazbacali okolo. Znam, sigurno je kod djece. Sram te bilo. Neuredan si i sad još optužuješ djecu da su ti uzela tu tvoju zbirku. Točkica! Pa nisam nikog optužio, samo sam mislio... Nisi ti ništa mislio. Ali dobro, sad ćemo ti dokazati da nije kod djece. Djeco, molim vas, pogledajte ispod svojih stolica. Je li tamo nekakva zbirka? Točkica! Ovdje je neka točkica, ali je crvena nego Nema, jel? Nema. Ovdje je bijelo točkica. Nema je. Evo. Pa možda neko sjedi na njoj. Šta se dosad... Dobro, djeco, pogledajte na svoje stolice. Ima tamo nekakva zbirka točkica. Točkica! Ne. Pa ne znam. Pa nema je nigdje. Daj se sjeti kojim si putem išao. Prođi istim putem. Možda ti je negdje ispala ta tvoja zbirka. Točkica! Evo je. O, pa ti se nisi odselio. Ma, otišao sam ja u drugi vrt, ali nije mi se baš svidio. Pun je granja, drača i nema tako lijepog cvijeća kao kod nas. Tamo izgleda niko ne žive. Čak su i ptice nekako tihe. Jedva sam se provukao kroz trnje. Dobro da imam bolje. Tko zna kakve bi ogrebotine dobio. Što ti to imaš na bodljama? Što je to? Je li to... Zbirka točkica. Djeco, mislite da je ovo zbirka točkica? Da. Pa kako se našla kod tebe? A sigurno je bila negdje u granju, pa sam ju zaplačio bodljama. Što ćemo sad s njom? Što mislite, djeco? Da je vratimo Bubamarcu? Da. Dobro, vratit ćemo mu njegovu zbirku.
Ali mora obećati da će biti uredniji, jel tako? Da. Hoćemo ga pozvati? Ajmo, Buba Marac! Buba Marac! Hajde, Simo! Hvali ste me. Tako sam tužan. Sve sam pregledao. Nema je nigdje. Je li ovo tvoja zbirka točkica? A to je moja zbirka točkica. Našli ste ju. Hvala vam. Više nikad neću biti neuredan. Hoćeš li mi, molim te, sašiti ove šarene točkice? A zašto sad hoćeš šarene točkice? Joj, sad opet treba objašnjavati te točkice. Ja to više ne mogu slušati. Ma poslije ću ti objasniti. Sada mi pomozi zašiti ove točkice. Evo, ja ću se krenuti. Može, evo da vidimo. Sad, djeco, koja je ovo boja? Crvena. Evo jedna crvena, evo tu. Daj se malo nagni, predaleko si otišla. A ova? Žuta. Žuta. Neka zlatna, evo tu. Joj, škake me to joj. A ovo moraš kaknuti. Nagrada sam. Evo imat ćemo ovdje. Čekaj da vidimo, Plava. Kako već znate? Vidim. A vidjeli ste? Evo onda jedna plava. A jesam gotov. Joj, pa nisi, pa imaš puno točkica. A ova? Srebrna. Evo tu. A ova? Žuta. A ova je žuta. Evo tu žuta jedna. Ova? Zelena. Zelenu. Pa ja sam sad gotov. Joj, čekaj, evo samo tren. Evo još nam je ova ostala. Što je već bilo? Evo ga, gotovo. A? Jel mi dobro stoje? Kako vam se sviđam? Voliš crvenu? Mhm. Lijepe su. I one crne su bile dobre. Tak nekak elegantne. Ali, ja sam mislio da ti se crne ne sviđaju. A zakaj mi se ne bi sviđale? Meni se ne sviđa to kaj si neuredan, a ne tvoje točkice, kužiš? Eto vidiš. Je li ti sad jasno? Je ti sad jasno? Pa jasno mi je. Pa, idem odmah pokupiti ono smeće. Hoćete mi pomoći? Može. Evo ti tvoja zbirka točkica. Čuvaj je da ju ne izgubiš. Ali mi nemamo tu one, kako ste rekli, kontejnere. Gdje ćemo baciti? Čekaj, imam ja vreće. Čekaj. Evo ga. Aha, dobro. Ova vreća je Za papir. za papir, ova s plavim. Aha, imamo tu i plastike. Čekaj, imam ja još vreću. Čekaj. Evo ga. Ova Hvala je vam. plastika. Dobro. Evo, djecu, treba ću pomoći. Ko će mi pomoći? Ajde, čekaj, sjedi prvo na mjestu da vidim. Ajde, možeš, ajde, kad si ti ustao, možeš ti. Ja ću. Hoćeš ti? Ajde, i možeš ti. Evo ovako, čekaj da se produbim. I vi tamo iza počinite isto smeće. Čekaj da se dogovorimo. Ti ćeš držati ovu. Možete pjevati, a ti ćeš držati ovu. Može? Ajde, i sada ćemo Legetina povjetar. Možeš sigurno pjevati. Skuplja točke svakodnevno. A te tvoje Zbirku slaga trebno. Dobro. Buba Marac mora jako žuriti. Razne točke brzo spiti. Zbirku svoju napraviti. Lepiricu zadiviti. Zum. Možete i vi meni ubaciti. Svačega se nakupilo, zum. Smeća ima čudo jedno, zum. Uokolo nepregledno, zum.
Zum, zum, zum. Vrijeme gubiti, sveće redom skupiti. Sve papire, boce prazne i druge stvari, razne zum. Zum, zum, zum. Točkice su sve na broju, zum, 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 zum. A našo je i ljubav svoju, zum, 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 zum. Našao sam ju! Koga si našao? Našao sam svoju baru. Pa gdje je bila? Odjednom se stvorila tamo gdje je i uvijek bila. Ne znam kako ju nisam odmah vidio. Nisi ju mogao vidjeti od smeća koje je bilo bačeno u nju. Pa kad su Buba Marac i prijatelji očistili smeće, ja sam ugledao baru. Kre, kako sam sretan. Ali tko je bacio sve to smeće? Ne znam. Znaš li ti, Flora? A znate li vi, djeco? Reci. Bubaš Marac. Ali jeste kad vidjeli tako negdje u prirodi puno smeća? A ko je to bacio? Ja sam vidio kad sam išla s tatom u šumu da su neki ljudi bacili. A, znači i ljudi su bacili, nije samo Buba Marac. Ne može on toliko smeća napraviti, jel da? Ova priča je baš dobro završila. Buba Marac je pronašao svoju zbirku točkica, zaljubio se u leptiricu i Žabac je pronašao svoju baru, očistili smo smeće. Ma znate što, ali što bi se dogodilo da tako stalno bacamo smeće i da ga niko ne čisti? Što mislite? Bilo bi sve prljavo. Svijet bi bio ko jedan veliki patok. Aha, sjednite još malo, nismo još gotovi. Aha, a što bi se dogodilo sa Žabcem, na primjer, da nismo očistili njegovu baru? Poginuo bi, da. Vi ste jako pametna djeca, ali znala sam ja to. Znate što? Idem ja sad tamo ovo smeće odnijeti, vi nemojte nikuda ići. A vidimo se i čujte prirodu. Doviđenja! Doviđenja!